lijepo pozdravljam, Siniša Bosanac ispred građanske inicijative Koprivnica kako zaslužujemo. Mi smo se skoro dvije godine upozoravali na pogubnost djelovanja direktora Piškornice i njegovih političkih mentora. Danas smo svjedoci kako je to postala tema od nacionalne važnosti. Posljednje vijesti nisu nas iznenadile jer smo bili svjesni da se iza tovarenja desetine i stotine tisuća tona smeća krije obična pohlepa. Jedino nismo znali na koji se način izvlače novci iz tvrtke, sada smo saznali. Pored neosporne odgovornosti župana Koprivničko-križevačke županije, smatramo sve osnivače jednako odgovornima jer svojim nečinjenjem i propuštanjem odlučivanja samo županu Korenu također su odgovorni. Smatramo da je zdravlje i ekonomski opstanak stanovnika ovog dijela Podravine ozbiljno ugrožen, te da je hitno potrebno provesti sljedeće mjere. Smjenu direktora Piškornice i tvrtke kćeri zbog cjelokupnog djelovanja. Hitno utvrđivanje razloga povećanih koncentracija u podzemnim vodama i potoku Gliboki i poduzimanje radnje i mjera za smanjenje koncentracije, te dovođenje podzemnih voda i potoka Gliboki na razinu kvalitete pitke vode kako je to propisano zakonima. Hitno zaustavljanje dovoženja smeća koje dolazi izvan područja grada Koprivnice i okolnih općina do utvrđivanja razloga zagađenja, sanacije stanja i ishođenja potrebnih dozvola. Jer odlagalište Piškornica je zapunjeno s kapacitetom i u biti se ne bi smjelo više ni odlagati, a dozvola za četvrtu ploku još uvijek nije izdana. Preispitivanje rada članova nadzornog odbora te imenovanja novih osoba koje bi svojim radom vršile stvarni nadzor nad poslovanjem tvrtke. Dopuštanje organizacijama civilnog društva da vrše monitoring nad radom Piškornice te postavljanja mjernih uređaja koji će kontinuirano pratiti zagađenost zraka, vode i tla. Zahtijevamo od Skupštine Koprivničko-križevačke županije raspravu o odgovornosti župana i člana nadzornog odbora iz županije. Gašenje tvrtke kćeri. Zahtijevamo javnu objavu nalaza revizije te poduzimanja pravnih mjera ako se utvrdi nezakonito poslovanje. Također zahtijevamo preispitivanje cijelog koncepta RCGO-a koji se potpuno oteo kontroli. Evo, hvala lijepa. Može pitanja. No?